S 8 glasova za i 4 suzdržana, općina Medulin je na 16. sjednici općinskog vijeća donijela proračun za novu 2023. godinu, koji iznosi gotovo 14 milijuna eura. Glavne stavke koje su stavljene u taj proračun što se tiče izgradnje je izgradnja biciklističkih staza Kamik Premantura, izgradnja biciklističke staze Medulin Pula. Ostale glavne točke su izgradnja ulice Sad u Medulinu, te fekalna i kanalizacijska mreža na području cijele općine, modernizacija javne rasvjete na području općine Medulin, te montaža, odnosno izgradnja 7 fotonaponskih elektrana na zgrade u vlasništvu općine Medulin. Jedna od glavnih točaka donesenih na sjednici je i privremena zabrana izvođenja građevinskih radova tijekom ljetnih mjeseci, točnije od 1. lipnja do 15. rujna. Donijeta je i odluka o sufinanciranju predškolskih ustanova, pa tako cijena smještaja u Medulinskom vrtiću neće rasti, a povećava se i sufinanciranje predškolskih ustanova drugih osnivača. Htio bih izdvojiti jednu od glavnih točaka, a to je da će općina Medulin sufinancirati dio otplate kredita sa ostalim općinama i gradovima Istarske županije, te samom Istarskom županijom za renoviranje bolnice dr. Martin Horvat u Rovinju. To je za naše najmlađe sa područja cijele Istre, tako da oni trebaju imati stvarno jako dobre uvjete kako bi mogli se rehabilitirati. Kirac dodaje i kako Savjet mladih ove godine nije iskoristio cijeli svoj proračun, koji se onda prenamijenio za opremanje njihovog prostora koji će biti iznajmljen na placi.